magično plav, sa smeđom kožom u vratima, kariranim sicevima, retrovizorom samo na vozačevoj strani i velikim okruglim svjetlima koja podsjećaju na aute iz crtića. Ovaj trabi nije iz crtića, nego s Bregane. Pamtim moje uspomene iz djetinjstva. Bilo je sprnja, dimilo se po cesti, bilo je uvijek pun ljudi, mame, tate, pesi, punice na krovu. Tu sve bi stalo. Sve stane unutra. Legendarni Trabant svjetlo dana prvi je put ugledao prije punih 60 godina, i to u istočnoj Njemačkoj. Imao je samo 4 brzine, stari dvotakni motor, a iz njega se dimilo na sve strane. Danas je jedan od najkultnijih oldtimera na svijetu, ali dok se proizvodio, itekako su ga ismijavali. Imao je samo 23 konjske snage i prilično glasan motor. Budući da je u Njemačkoj u to doba nedostajalo metala, proizvođači su neke dijelove trabanata radili od tvrde plastike, odnosno duroplasta. Pa su postojale i priče da bi svinje pojele neke modele koje vlasnici noću ne bi zaštitili.